Pa već sam jučer komentirala da mi nije bilo jasno kako to da je policija već kvalificirala kazneno djelo kao kazneno djelo izazivanja prometne nesreće sa smrtnim posljedicama iz nehaja, ako nije imala, ako policija nije imala nalaz alkotestiranja. I također već je jučer svima zapravo bilo jasno da je alkotest morao biti napravljen već po primitku u bolnicu, jako bi bilo čudno da nije, s obzirom na to da je to neka standardna procedura. Ono što ostaje kao pitanje, je li nam premijer i svi drugi članovi vlade koji su se o tome očitovali ovih dana, jesu li oni znali za taj nalaz ili nisu, odnosno jesu li lagali javnosti ili ne, jer situacija da je bilo alkohola u krvi ipak mijenja cjelokupnu i situaciju, a moguće i kvalifikaciju kaznenog djela.